Drage moje pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas ponovno smo zajedno u najnovijem prilogu iz naše Like, iz koje vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili. Hvala svima koji me pratite, komentirate i lajkate moje priloge. Danas vas, dragi moji, objektivom moje kamere vodim, a po želji mojeg pratitelja, u Ličko selo Mogorić. U Mogoriću nas nije bilo skoro godinu dana, pa da vidimo što se u Mogoriću od tada dogodilo. Tu i tamo vidi se pokoje uređeno imanje. Zapravo ljudi koji su se vratili u Mogorić otvorili su OPG-ove i na taj način zarađuju lijepe novce. OPG je zapravo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo. Gospodarstvo koje prima državni poticaj za poljoprivredu ili stočarstvo. Još uvijek mnoge kućice i kuće u Mogoriću vire stidljivo iz žbunja čekajući svoje vlasnike. Bojim se da će se načekati. Nailazim na rječicu u kojoj nisam odgonetnuo ime. Možda je Jadova, a možda se i drugačije zove. Znam jedino da ljeti presuši. Divota je vidjeti ovako bistru i brzu ličku rječicu. Thank you.
I tako napuštam ovu prekrasnu Riječicu i odlazim dalje kroz Mogorić. Iako smo zakoračili u proljeće, u Lici se to ne vidi, jer ovdje vegetacija kasni skoro mjesec dana. Upravo ulazim u sam centar Mogorića, kroz koji me uska asfaltna cesta vodi dalje. S ovim kadrovima i završavam moje putovanje kroz ličko selo Mogorić, iz kojega vas najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili.